Većina vodostaja širom Bosne i Hercegovine opada, Sava u porastu. SBB prihvatio ponudu SDA i ulazi u zvanične pregovore o formiranju vlasti. U osnovnim školama Zapadnohercegovačkog kantona održan jednosatni štrajk upozorenja. Poštovani gledaoci, dobar dan. Nivoi rijeka opadaju širom Bosne i Hercegovine i situacija se stabilizuje. Jedino još vodostaj Save duž cijelog toka kroz Republiku Srpsku stalno se povećava, a u Brodu je prešao kvotu redovne odbrane od poplava. Timovi Federalne uprave civilne zaštite su na terenu i pomažu ugroženim građanima. U 9 opština i dalje je na snazi odluka o proglašenju stanja prirodne nesreće. Saniraju se objekti, lokalni putevi i mostovi. Federalna uprava civilne zaštite uputila je Republičkoj upravi civilne zaštite Republike Srpske zahtjev za pomoć u potrazi za 2 nestale osobe u rijeci Bosni, 6-godišnjem dječakom koji je pao u nabujali potok u utorak poslije podne u Begovom Hanu kod Džepča, te Almirom Gluhićem i Zavidovićem. Poplave su zahvatile i Cazin, no situacija se znatno popravila. Ekipa BHRT-a je u Cazinu. Kako je trenutno stanje, pitamo Tijanu Kecman. Voda sa područja Cazina, kao što pretpostavljam, možete da vidite iza mojih leđa, polako je počela da se povlači, a grad Cazin krenuo je da se suočava sa posljedicama štete od poplava. Dežurne ekipe su na terenu i radi se procjena štete, a uporedo i dezinfekcija poplavljenih štala i stambenih objekata. Kao što sam rekla, oštećeni su stambeni objekti, štale, oštećena je i putna komunikacija, mostovi, a velike probleme prave i odroni i stara i nova klizišta koje su se tokom poplava aktivirala. O šteti smo razgovarali sa gradonačelnikom i sa predstavnicima civilne zaštite, pa predlažem da poslušamo njihove izjave. Zadovoljni smo što se voda uglavnom i povukla. Kao što ste rekli, mi imamo evidentirano oko 40 objekata je poplavljeno. Imamo oštećenja i na kolovozom uzrokovano klizištima. Oštećena su 4 mosta. Značajno je plavljenje bilo i poljoprivrednog zemljišta. Znači, mi ne možemo u ovom trenutku naravno govoriti napamet o financijskoj vrijednosti štete, međutim mi smo proglasili stanje prirodne nesreće i to podrazumijeva onda sve ostale protokole. Naše timovi za procjenu su već u poslu, krenuli su znači na teren i na osnovu zvaničnih izvještaja mi ćemo pokrenuti daljnju proceduru. U zadnjim poplavama prije par dana, znači mi smo imali smo prekid saobraćaja na magistralnoj cesti u naselju Čaralči. Imali smo prekid saobraćaja na regionalnim cestama u naseljima Trčka Raštala i naseljima Tržac. Imali smo prekid prometa komunikacijama, odnosno na lokalnim cestama, na nekoliko lokalnih cesta. Uglavnom se radi na dijelovima lokalnih cesta gdje se prelaze vodotoci i gdje su mostovi napravljeni od propusnih betonskih cijevi. Najteže su, čini se, prošli mještani Tržca i Tržačkih Raštela. Voda je ovdje prodirala praktično sa 2 različite strane, izlile su se rijeka Korana i Mutnica, a s vodom su se, kako su nam neki od njih ispričali, borili potpuno sami. Oni sada također treba da saniraju štetu, očekuju pomoć od nadležnih jer tvrde da je tokom poplava 2014. praktično nisu ni imali. Kao što smo također mogli čuti, probleme su na području Cazina napravila i klizišta koja prijete također kućama. Evo šta su nam rekli mještani. Pa malo je sam podstilo se prema dole, nije to baš nekog sad ono klizište ko na mjestima što je da ide drveće nešto. Po mom mišljenju to je u stvari ovaj nasip puta, on se samo slegno dole, ništa drugo nije se odradilo. To je klizište je bilo prije 2 godine, ali pošto je ovdje nasut sad ovaj pjesak, taj se pjesak samo slegno, to otpadni pjesak, to ima zemlje i najvjerovatnije voda koja je ušla, isprala zemlju i ispustila za koliko možda 20 cm. Znate kako, kad je voda došla u dvorište, već skoro nisam mogu izaći, tražio sam od predsjednika mjesne zajednice pumpu da mi dostavi, I on je rekao, pumpe su mi sve podijeljene, ne imam više pumpi. I tako je i završilo. Onda su mi komšije dodijelile 3 pumpe, ali među vremenu je isključili su struju na benzinskoj pumpi, ovo je okolice, ovo je donji dio vode. I cijelu noć i dan smo ja i žene lavorom izbacivali vodu da ne bi to ošlo 80 sanata gore u vis. Znate kako. I tako da smo nastradili, danas se bio kod ljekara, 4 injekcije, strogo mirovanje, tako i žena. Grad Sazin će nakon procjene štete krenuti u sanaciju oštećene putne komunikacije i infrastrukture. Kažu da očekuju pomoć kako kantonalne, tako i vlasti Bosne i Hercegovine, posebno u tom finansijskom smislu, kako bi mogli također da pomognu i građanima u saniranju stambenih objekata. Toliko za ovo javljanje. Studio. Iz Sazina se javila Tijana Kecman. A vodostaj Save u Semberiji se povećava zbog dotoka velike količine vode, a vrhunac talasa očekuje se narednih dana. Detalje ima Ivana Trbić. Stanje u Semberiji nije znatno promijenjeno u odnosu na juče. Vodostaj Save jeste nastavio da raste i porastao je za nepun metar, ali je i dalje na oko 50 centimetara ispod kote redovne odbrane od poplava. Drina je, s druge strane, u opadanju i vodostaj Drine opao je za oko pola metra u posljednje 24 časa. Još jedna dobra stvar je što nije bilo kiše, pa su u opadanju i vodostaj manjih bujičnih vodotoka, tako da nema opasnosti ni od plavljenja stambenih objekata. Nadležni nastavljaju da prate stanje na terenu jer se najavljuje da će vrhunac ovog talasa i dotok vode iz ostalih krajeva zemlje biti tek narednih dana. Mi ćemo vas naravno izvještavati o svemu blagovremeno. Toliko iz Bijeljine. Ivana, hvala ti za sada. Operativni centar civilne zaštite grada Mostara do sada nije primio informaciju o ugroženosti stanovništva i materijalnih dobara od izlijevanja vodotoka na području Mostara. Podaci o stanju i nivou vodotoka rijeka i akumulacije na području grada Mostara pokazuju da je stanje stabilno i pod kontrolom, te da nema opasnosti od poplava na ovom području. Nakon obilnih kišnih padavina došlo je do zamućivanja izvorišta. Stoga je za opštinu Bugojno navedeno da voda sa izvorišta Kruščica i dalje nije za piće, te se potrošačima preporučuje prokuhavanje vode. U opštini Vite zamućeno je izvorište Iliđa. Zbog padavina koje su prouzrokovale zamućenje vode u Bihaću, Ključu te Bosanskom Petrovcu, korisnicima se također preporučuje prokuhavanje prije upotrebe za piće. SBB je prihvatio ponudu SDA i ulazi u zvanične pregovore o formiranju vlasti. Odlučeno je to nakon sjednice predsjedništva stranke. Rečeno je da SBB ostaje u vladi kantona Sarajevo. Ipak nije sigurno da li će Fahrudin Radončić prihvatiti ministarsku poziciju, jer trenutno sjedi u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. U narednih nekoliko dana iz SBB-a očekuju da će o principima budućeg koaliranja razgovarati sa SDA. Međutim, ovaj trenutak zahtjeva da stavimo interese države i interese ovog naroda ispred bilo kakvih sebičnih interesa ili ličnih animoziteta. Dakle, sloga i partnerstvo je ono što biramo za ovaj trenutak. U Sarajevu se održava sjednica Doma naroda Federalnog parlamenta, prva vanredna u aktualnom mandatu. Sjednicu prati i Vedran Prodić. Za naprijed nekih 10-ak minuta delegati Doma naroda Federalnog parlamenta nisu usvojili zaključak o izvještaju, odnosno o radu vlade Federacije Bosne i Hercegovine za 2018. godinu i to sa 29 glasova za 19 protiv. Prije toga je premijer Fadil Novalić sažeto, ali hvalisavo iznio izvještaj vlade za 2018. godinu. Tada je rekao da je održana 61 sjednica, 1390 tačaka dnevnog reda usvojeno, 33 prijedloga zakona, 22 nacrta, 11 prijedloga zakona i tako dalje. Novi zakon kao 3 najznačajnije stvari koje je naveo da je vlada u ovom mandatu uradila jeste da je donesen novi zakon o PIO, da je ostvaren suficit od 59 miliona maraka, da je ostvaren najveći rast bruto društvenog proizvoda, te da je u federaciji bilo 531.492 zaposlenih, što je, kako je rekao, 100.000 više zaposlenih nego što je to bilo 1991. godine. Na to su se poslije toga javili delegati iz opozicije, najžešći kritičari bili su iz SDP-a koji su rekli da premijer Novalić živi u nekakvom paralelnom univerzumu, da u stvari građanima federacije predstave rezultate koji nisu realni, da građani federacije nisu zaslužili da imaju ovakvu vladu i sve ono što je on predstavio. Delegat Damir Marjanović se također javio, rekao je, u stvari postavio je nekoliko pitanja vladi, koliko se izdvaja za naučno-istraživački rad, za obrazovanje, šta se radi na tome da se mladi zaustave, da se u stvari odlaze iz Bosne i Hercegovine, što je premijer Novalić iznio nakon toga svoje podatke, odnosno podatke i statistiku kojima raspolaže vlada federacije. Prije izvještaja i glasanja o vladi federaciji, delegati su raspravljali o rebalansu finansijskog plana Zavoda za transfuzijsku medicinu Federacije Bosne i Hercegovine. Direktorica ovog zavoda iznijela je podatak da zavod trenutno posluje sa gubitkom od £1 milion i da samo do septembra u stvari imaju novca za plate. Nakon toga ne znaju kako će i isplaćivati plate, ali da li će uopšte moći normalno da funkcionišu. Na samom početku, ovo još za kraj recimo i to, da su se delegati između sebe optuživali zbog čega vlast i 8 mjeseci nakon izbora nije formirana, šta je u stvari razlog toga. Pljuštale su optužbe između SDA, SBB-a, SDP-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Spominjali su se naravno različiti razlozi, ali evo ono što je trenutno najvažnije da izvještaj o radu vlade federacije za 2018. Nije prošao. Trenutno delegati raspravljaju o izvršenim revizijama privatizacije državnog kapitala, privrednih društava i banaka u Federaciji Bosne i Hercegovine, a nakon toga izvještaj Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom za 2018. godinu. O sjednici Doma naroda Federalnog parlamenta izvijestio Vedran Prodić. U Banja Luci je nastavljena sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. O čemu se raspravljalo zna Ljubiša Davidović. U Narodnoj skupštini Republike Srpske u Banja Luci u toku je predposljednja tačka dnevnog reda, prijedlog odluke o zaduženju Republike Srpske prema Svjetskoj banci, Međunarodnoj banci za obnovu i razvoj, za dodatno finansiranje po projektu unapređenja energetske efikasnosti. Obrazlažujući ovaj prijedlog, predstavnik Ministarstva građevinarstva Republike Srpske Miloš Jokić, koji je inače zaduženo za realizaciju ovog projekta, rekao je da se radi o sredstvima u iznosu od 10,9 miliona evra, što je 40% od ukupno odobrenih kreditnih sredstava za Bosnu i Hercegovinu u ovom projektu. On je rekao i to da se radi o izuzetno povoljnim kreditnim sredstvima sa kamatnom stopom od 1,25% i ukupnim rokom otplate od 32 godine i sa grejs periodom od 7 godina koji je uključen u ukupan rok otplate. Jokić je rekao i to da je osnovni cilj ovog projekta unapređenje energetske efikasnosti u objektima koji pripadaju javnom sektoru kao što su bolnice, škole i slično. Po okončanju ove tačke dnevnog reda pred poslanicima je ostala još posljedna tačka, to je izbor i imenovanja, a nakon toga bi trebali da pristupe glasanju o svim apsolviranim tačkama dnevnog reda četvrte redovne sjednice koja je počela još 16. aprila. Inače, poslanici su zasjedanje nastavili jutros razmatranjem informacije o radu i poslovanju Fonda solidarnosti Republike Srpske za dijagnostiku i lečenje djece u inostranstvu. Tom prilikom rečeno je da je ovaj fond u prošloj godini odobrio lečenje u inostranstvu za 64 djece, te da je u tu svrhu uplaćeno nešto preko 1,5 miliona konvertibilnih maraka. Nakon toga poslanici su razmatrali izveštaj o radu u prošloj godini institucija ombudsmena za djecu Republike Srpske i ombudsmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine. Toliko u ovom javljanju iz Narodne skupštine Republike Srpske u Banja Luci. Studio. Bio je ovo Ljubiša Davidović. Nakon provedenih istražnih radnji i po nalogu Tužilaštva Bosne i Hercegovine u saradnji sa pripadnicima Državne agencije za istrage i zaštitu na području Lipnice, kod Tuzle, lociran je i lišen slobode Ranko Petrović, rođen 1990. godine u Tuzli. Petrović je pod istragom i tereti se da je upućivao ozbiljne prijetnje specijalnom predstavniku Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnaru Wigemarku i glavnoj tužiteljici Tužilaštva BiH Gordani Tadić putem javnih komentara na vijesti objavljene na internet portalu. Centar za istraživačko novinarstvo organizovao je okrugli sto pravo javnosti da zna, imovinski kartoni nosilaca pravosudnih funkcija, na kojem je predstavljena nova baza podataka imovina sudija i tužilaca. U Cinu ističu da se godinama čekalo da predstavnici pravosuđa učine dostupnim javnosti informacije o svojoj imovini, te da je sada formirana baza podataka za 29 sudija i tužilaca. Osim nosilaca pravosudnih funkcija koje bira i imenuje Visokosudsko i tužilačko vijeće, u bazi su i podaci o 4 sudija ustavnih sudova koje biraju nadležni parlamenti. Naime, vi ako imate transparentno objavljene podatke o zaradama ljudi koji obavljaju javne funkcije, u ovom slučaju sudija i tužilaca, znači transparentno objavljene podatke o njihovoj imovini, kako su oni to stekli i tako dalje, samim tim vi možete preventirati potencijalnu korupciju. Nosioci pravosudnih funkcija podnose godišnje finansijske izvještaje već od samog početka reforme pravosuđa, znači od same 2003. godine, međutim ti finansijski izvještaje nisu bili dostupni za javnost, nisu bili podložni kontrolama. U tom cilju mi smo izmijenili, donijeli jedan novi pravilnik koji je na jedan potpuno drugačiji način uredio tu oblast i znači kako u pogledu obme informacija koje bi trebalo dostavljati tužioci i sudije, tako i u pogledu njihove kontrole i njihove transparentnosti. U okviru kontinuirane podrške Evropske unije sektoru vladavina prava u Bosni i Hercegovini predstavljen je novi projekt pod nazivom EU for Justice, podrška borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije u Bosni i Hercegovini. Ovaj projekat finansira Evropska unija sa 2,2 miliona eura. Projekat se provodi u partnerstvu s GIP Justice Corporation International s ciljem poboljšanja učinkovitosti istraga i krivičnog gonjenja predmeta teške korupcije i organiziranog kriminala, putem pojačane suradnje u cijelom sustavu pravosuđa. Ako pogledate korupciju i organizirani kriminal, oni dobro surađuju, imaju svoje mreže. Mi moramo izgraditi jednako dobre mreže uz jedan koordiniran pristup na svim razinama u Bosni i Hercegovini i među različitim agencijama za provedbu prava. Projekat će obuhvatiti sve pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini. Mislim da je sada vrijeme da pomognemo Bosni i Hercegovini u ovom području. Francusko pravosuđe ima stručnjake i znanja koja mogu biti korisna. Želimo ojačati transparentnost i pouzdanost cijelog istražnog pravosudnog postupka, uključujući odnos između tužilaca i medija. Želimo promovirati interdisciplinarne aktivnosti između sudija, tužilaca i policijskih službenika, jer ako ne rade zajedno, nećemo imati napretka. Cilj projekta je da se poboljša suradnja između tužiteljstva i agencija za provedbu zakona s ciljem povećanja efikasnosti istraga na predmetima organiziranog kriminala i korupcije. Projekat će se bazirati na kapacitete upravljanja radnom uspješnošću, kao i disciplinskih okvira i postupaka. Na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Mostaru održavaju se dani prava i kriminalistike u organizaciji Studentskog zbora Sveučilišta u Mostaru. Na višednevnoj manifestaciji pravni stručnjaci iz Bosne i Hercegovine i regije mostarskim studentima održat će niz predavanja o aktuelnim temama u pravu i pravosuđu. Tim povodom u mostarskom studiju je Julio Zelenika iz Studentskog zbora Sveučilišta u Mostaru. Gospodine Zelenika, dobar dan, dobrodošli u Regionalni dnevnik. Dobar dan. Predavači su pravni stručnjaci iz Bosne i Hercegovine i zemalja regije. Za koja su pravna područja studenti pokazali najviše interesovanje? Pa naši studenti su najviše zainteresovanja pokazali za teme praktične, znači stvari i teme iz kaznenog prava. Odaziv studenta je bio jako dobar, što moram naglasiti. Danas je bilo predavanje doktora profesora znanosti Miroslava Tuđmana na temu obavještajne i kontraobavještajne agencije 1990. godina gdje se tražila stolica više. Dani prava i kriminalistike ujedno predstavljaju i dane otvorenih vrata Pravnog fakulteta na sveučilištu. Je li ova manifestacija doprinijela popularizaciji prava ili zainteresovala studente za novoosnovani studij? Da, pružili smo mogućnost svim studentima Sveučilišta u Mostaru da dođu i da izađu iz okvira svojih matičnih fakulteta i da uđu u tu oblast, našu široku oblast, te smo, drago mi je istaknuti da smo također dobili zanimanje srednjoškolaca koji su izrazili znatiželju za ovom manifestacijom, te također imali jako puno pitanja što se tiče općenito fakulteta i smjerova na ovom fakultetu. Dani prava i kriminalistike traže, tako da je 20. maja. O kojim temama će se još govoriti? Danas, na otvaranju Dana prava, 15. svibnja, je gospodin Josip Crnjac održao praktičnu radionicu sa kolegama studentima na temu obrada očevida sa svojim timom, gdje moram istaknuti profesora doktora Josipa Kasuna. Danas je profesor doktor znanosti Miroslav Tuđman održao predavanje, kao što sam spomenuo već, na tematiku obavještajne i kontraobavještajne službe 1990. godina. Čekaju nas sutra radionica, praktična radionica, gdje će se studentima pobliže objasniti priprema i podizanje optužnice. Također će doći bankari koji će objasniti zajedno sa našom profesoricom, docenticom, doktoricom znanosti Anom Dujmović. Obradit će temu oporezivanje sportaša, što bi, ajmo reći, bila neka aktualna tema, zato što sve više i više sportaša bježe u taj, ajmo reći, porezni raj tipa Monako, gdje izbjegavaju oporezivanje svojih plaća. Gospodine Zelenika, svakako ove radionice pratit ćemo i narednih dana. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama. U svim osnovnim školama na području Zapadno-Hercegovačkog kantona prosvjetni radnici stupili su u jednostatni štrajk upozorenja u obje smjene. Povod štrajka je, kako ističu, zastoj u pregovorima o kolektivnom ugovoru koji je istekao 21. februara, a rok od 90 dana za dogovor o izmjenama i dopunama ističe za 5 dana. Mi nismo ovim tempom koji do sada pregovaramo sa predstavnicima vlade uspjeli ispregovarati najbitnije stvari koje nas žuljaju, a to je usklađivanje plaća sa troškovima života. Nismo zadovoljni sa dinamikom isplate izvršnih sudskih presuda. Nismo zadovoljni sa time što nije isplaćen, već 2 godine obećavaju, ali nikako nisu našli način, modalitet kako da isplate razliku regresa iz 2016. godine. Treća međunarodna konferencija o medicinskom i biološkom inženjeringu u Organizaciji društva za medicinski i biološki inženjering Bosne i Hercegovine i Banja Lučkog medicinskog fakulteta otvorena je u Banja Luci. Tokom trodnevne konferencije, na koju su stigli eminentni svjetski stručnjaci, bit će predstavljeno 116 naučnih radova. Jedan od medijskih pokrovitelja ove konferencije je i naša kuća. Detalje donosi Zorica Lolić. Međunarodna konferencija o medicinskom i biološkom inženjeringu ima za cilj razmjenu ideja i iskustava, ali i prezentaciju neku od najboljih svjetskih praksi u ovoj oblasti. Projekat će biti implementiran pod nazivom Share the Vision, a u Banja Luku je stiglo više od 500 učesnika iz 45 zemalja. S nama je dekan Medicinskog fakulteta Ranko Škrbić, jedan od suorganizatora ove konferencije. Gospodine Škrbiću, za početak, stanje medicinskog i bioinženjeringa kod nas. Čuli smo, imamo 50 takvih inženjera. Radi se o jednoj veoma interesantnoj oblasti koja ima intenzivan potencijal i razvoj. I činjenica je da u ovom trenutku tehnološki razvoj oprema koju koristimo u medicini i u biomedicinskim disciplinama ide na neki način možda korak ispred nas, iz prostog razloga što naši stručnjaci, doktori koji najčešće koriste, inženjeri, tehničari koji koriste visoko sofisticiranu opremu u našim bolnicama, kliničkim centrima, idu na dodatne treninge i faktički su prinuđeni da uče nove tehnologije. Da li je to novi ultrazvuk, da li je to novi CT aparat, novi magnet ili neka druga tehnološka inovacija iz oblasti nanotehnologija, bilo kako je bilo, nas zatiču takve stvari ovdje. Vaše pitanje se više odnosilo na gdje smo u onom segmentu koji se odnosi na razvoj, gdje smo u istraživačkom smislu prisutni. U tom dijelu sigurno zaostajemo. Šta su najrevolucionarnija otkrića u oblasti medicinskog i biološkog inženjeringa u ovom trenutku? Ogromna je to oblast. U ovom trenutku upravo slušamo ova predavanja gospodina Miklavčića koja nam dolazi iz Ljubljane sa njihovog elektrofakulteta koji se bavi recimo određenim biopotencijalima i električnim stimulacijama u terapiji karcinoma. zajedno sa hemoterapijom. To su novine koje se polako primjenjuju širom svijeta. To su neki novi izazovi. Novi iskoraci su u imidžingu, znači u novim vrstama dijagnostičkog pristupa sa savremenim CT aparatima i savremenim magnetnim rezonancama koje mogu da otkriju i najsitnije promjene, čak na ćelijskom nivou. Novi izazovi su u nanotehnologijama, primjenu nanomaterijala, tako da jako mnogo novih izazova je danas u svijetu. Biopotencijali kao jedna posebna oblast na osnovu kojih svi mi proizvodimo, svaka ćelija proizvodi električni potencijal. Na osnovu mjerenja tih biopotencijala možete da mjerite recimo glikemiju, stanje nivoa koncentracije glukoze u krvi, što ranije morate da pacijenta da bodete. Tako da to će sigurno rezultirati sa nekim novim tehnološkim rješenjima gdje ćemo vjerovatno u skoroj budućnosti imati da glikemiju mjerimo neinvazivno na različite načine, što će sigurno naprijediti i način liječenja tih bolesnika. Gospodine Škrbiću, hvala što ste bili naš gost. Hvala i vama što ste me pozvali. Ja ću još jednom podsjetiti da Međunarodna konferencija o medicinskom i biološkom inženjeringu u Banja Luci traje do 18. maja. Toliko o ovom javljanju. Studio. Zorice, hvala ti za sada. U Bijeljini će u narednom periodu za projekte 51 udruženja iz oblasti sporta, kulture i nevladinog sektora biti dodijeljeno skoro ½ miliona maraka. Dio ugovora potpisan je danas. Predstavnici udruženja građana iz oblasti sporta i kulture potpisali su sa gradonačelnikom Bijeljine Mićom Mićićem ugovore o sufinanciranju projekata kojima su sredstva odobrena na osnovu javnog oglasa za financiranje projekata udruženja građana. 442.000 ide za sportiste, 42 za institucije iz oblasti kulture. U okviru sporta ove godine smo posebno vodili računa da to bude omladinski sport. Iz oblasti kulture biće finansirano 20 projekata u iznosima od 1.500 do 4.000 maraka po projektu. Ovaj projekat koji smo pripremili, Duhovna riznica, mnogo znači. To nam je put u Grčku i na jedan film festival, tako da znači nam mnogo. Ali ovi druga udruženja koja su dobro, jako me raduje. 1.700 maraka ove godine, ranije godina je bilo i nešto manje, ali mi smo skromni, mi se uklopimo s obzirom da mi nemamo naše prostorije. Na javni oglas su pristigle prijeve 75 udruženja. Sredstva za sufinansiranje su odobrena za 51 projektni prijedlog. Ljubuški je od danas službeno postao grad. Od inicijative za pokretanje postupka proglašenja gradom pa do objave te odluke u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine prošlo je oko 1,5 dana. Federalna vlada je utvrdila, a oba doma federalnog parlamenta potvrdila da Ljubuški ispunjava uslov da bude proglašen gradom kao opština od posebnog kulturnog značaja. Prvi put nakon rata sinoć je spomen park Vraca zasjao u punom sjaju. Javna komunalna preduzeća Rad, Park i Elektrodistribucija Sarajevo potpuno su promijenile izgled donedavno napuštenog bisera na domak centra grada. Kako je istakao Milan Trivić, zamjenik gradonačelnika Sarajeva, ovaj historijski, kulturni, umjetnički i jedan od najvećih turističkih potencijala Sarajeva vraća se u život. Sarajevskom ratnom teatru pripala je čast da u tvrđavi pod otvorenim nebom odigra kulturnu predstavu Aj Karmela, a zbog lošeg vremena sinoć zakazano izvođenje predstave u organizaciji grada Sarajeva i Sarajevskog ratnog teatra pomjereno je za iduću srijedu. Toliko u regionalnom dnevniku. Hvala na povjerenju.